Isključivo za zabavu i za riječku tu alternativnu nezavisnu scenu. Ulaskom nas, mi smo to prvenstveno želili promijeniti. To jest, htjeli smo pridodati neke nove sadržaje, novi pristup. Tako u umjetničkom smislu, tako i u nekakvom zabavnom, ajmo reći, koji je nužan za rad ovakvog prostora. Palač više ne postoji kao nekad. Tvar je slobode. Nismo ni sami znali. U tom momentu smo mi osnovali tvrtku MMC koja je trebala na neki način zatvoriti krug. To jest, mi smo osmislili, to jest, za način koji su samofinanciranja. Znači, kupovanja slobode. Klub gdje će dolaziti ljudi, trošiti novce normalno na piće. I ovo i jedan dio tih novaca koji mi zarađujemo, trošiti na takve stvari. Ne? Kroz jedan legalni pristup, to jest imamo tvrtku, zarađujemo novce i umjetnički ćemo djelovati, ukazivati na probleme u društvu potpuno slobodno. Po čem pamtim, po toj slobodi i po nekom mišljenju koje je izvan nekih institucija, izvan svega onog što se tad događalo, počelo događati, ne? Pojavom MMC-a na toj takozvanoj nezavisnoj sceni, mi smo ispočetka prihvatili sve te naše partnere, ajmo reći kao kolege s kojima ćemo ostvariti nekakav zajednički cilj, no na kraju se ispostavilo da to baš i nije tako. Znači, moraš biti u sustavu koji ne cijeni tvoj rad, nego cijeni nešto sasvim drugo. To je poanta svega i nakon toga su nastali problemi. Po ovim mnogobrojnim kulturnim vijećima u kojima su nakon toga sjeli ljudi koji su tad vodili nezavisnu scenu, ljudi, jednostavno su tad oni dobili mogućnost da kontroliraju onu scenu koja je ostala izvan toga kroz razne fondove, financiranje kulture, financiranje svih nekakvih društvenih aktivističkih djelatnosti. Da održimo te programe koji su relevantni i koji su ono bitni za umjetnost i za sadašnjost. I stvaranje neke nove vlasti za koju smo mi mislili da će ipak biti demokratičnija i humanija. Palah je uvijek bio nešto izvan politike, a to nije nekima odgovaralo, ne? Zato što je bilo uvijek nekih stvari koje su bile izvan njihovih mišljenja, ne? Vi ste protiv nas, a tražite novce od nas, tako to. Ako se baš toliko nezavisni, onda nemojte ni uzimati novce od ministarstva. Uključi u muzej moderne suvremene i mali salon koji je vodio muzej moderne suvremene i galerija kod Kile i eks tvornički objekti koji su
Torpedo, Kantera, Goli otok, pa Bale, sve je bilo uključeno u taj veliki projekt i medijski vrlo zapaženo. Ne? Projekta Goli otok je bio sličan i on biti projekta kluba Palah. Mi smo krenuli s jednom idejom stvaranja jednog utopističkog sustava koji bi na Golom otoku, na tom mjestu patnje i stradanja ljudi, napravio nešto što bi na neki način iščistilo taj Goli otok od svega toga i htjeli smo pretvoriti taj Goli otok u prostor zajedničkog djelovanja mladih ljudi. Mislim da su umjetnici shvatili tu mogućnost Golog otoka upravo kao jedan čin realizacije nekakvih svojih umjetničkih radova koje možda na nekom drugom prostoru ne bi mogli. Goli otok upravo ima tu energiju koja može pokrenuti umjetnika da tamo na licu mjesta stvara. Novi hrvatski turizam i Goli otok, realnost entropija, lažna realnost, kako smo za Transat nazvali to, to je već godinama bilo vrlo prihvaćeno i poznato i djelatno. Nakon našeg prvog odlaska 2000. godine, mediji, prvenstveno putem medija, saznala se istina o stanju na Golom otoku. Počeli su ljudi tamo dolaziti, jako to iz početka izgledalo dosta narkično, razvijao se jedan poseban tip divljeg turizma. Danas ima i jako vrijednih ideja o tome kako bi se otok trebalo revitalizirati, šta na njemu napraviti. I nadam se da će kraj priče biti ipak pozitivan. Goli otok nikad neće prerasti u ono što bi trebao. Zato što se ljudi boje. Tri tankista, tri vesjora druga, ekipa, mašini Valjevoj. Period! Za Berlin! Tito Merto, to je dobroći na zemlji! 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 Umjetnost kao takva, izvan politike, izvan svih sistema, umjetnost mora biti izvan toga. Multimedijalni centar napravio jedan skok, nekakav rez, to je djelo je kao poduzeće, u smislu, s jedne strane metaforičko, kao neko poduzeće u kulturi ili kako je neka tvornica u smislu Polkovskom, Grabo Salis. Tako da smo već ušli u Galerija OK je bila potrebna upravo zbog onoga čime se mi bavimo, to je suvremena umjetnička praksa i treba nam jedan prostor u koji ćemo realizirati sve te programe. Strana Galerija OK je imala svoj stručni savjet koji je to jako dobro obavljao. Već je to strukturirano kao neka ozbiljna galerija sa savjetom u kojem su bili ljudi poput od Svena Stelinovića do Branka Pančeskog, mene i svih ostalih, ne? Galerija je to vrijeme bila na dobrom glasu. Mogu reći da su ljudi zvali stalno da ovdje izlažu. Dešavali su se programi jako bitni, mislim, za ovaj grad. Dolazili su umjetnici koji su bitni
ne samo za u ovoj našoj sredini, nego i puno šire. Svi su dolazili tam, ne? Trbuljak, Gotovac. Pošto su od starijih naših bardova moderne i suvremene umjetnosti, kakvi su Ivan Kožarić ili pokojni Tomislav Gotovac, aka Antonio Lauer, pa Sven Stilinović, ne moramo uopće nabrajati, ili značajni ljudi iz cijelog XU područja ko pokojni Bojan Štoke ili živi, hvala Bogu, Jusuf Hadžifejzović, Vladimir Dodik Prokop, normalno osnivač Antimuzeja. Gostovanja Gion Bela pa do Ulaja pa... koje bi pratile suvremenu umjetnost. Muzej suvremene tada nije imao mogućnosti i nije bio to ništa možda zainteresiran, to bilo na probleme unutar same institucije, da jedna takva stvar napravili, odlučili smo napraviti je mi. Jednostavno, nekakvim entuzijazmom uspjeli smo skupiti, pogotovo te prve godine, nekakvih stotinjak umjetnika koji su se prijavili na natječaj, i okupirati praktički cijeli grad. Pa je da smo bili slobodni u nekom trenutku, malo slobodni ljudi nego drugi, ne? Da smo se opirali svima, ne? Jedino što nismo dopuštali, to je laž i privid umjetnosti. Sad kad promatram ove nekakve velike izložbe, tematske izložbe, kustoske izložbe, gdje se umjetnicima da tema na koju oni moraju odreagirati, da kustosi na neki način vode cijelu priču, da kustosi postali umjetnici, što je isto jedan fina vrst kontrole umjetničkog djelovanja. Mi smo došli do toga da umjetnik, da bi bio umjetnik, da bi bio cijenjen, mora pratiti trendove koji mu nameću neki sasvim drugi. To je često na jako, jako perfidan način napravljeno, da vi imate osjećaj da slobodno djelujete, ali mislim da je kontrola ipak prevelika. Suvremena umjetnost, angažirana suvremena umjetnost je način da ukažeš na problem na jedan poseban, malo drugačiji možda pristup, ali koji zna biti u jednoj mjeri i na kraju opasan. Umjetnost ima nešto što politika nema.
zato što je umjetnost uvijek takva koja se bori. Zadnja poruka za odmene za vas. Svagdašnji dan nam danas. Ne dopusti da umremo u ovom sranju. Jebi se te se, svi se jebite. Jebi se! Sveta Mario, Majko Božja, plod utrobe tvoje, Isus. Isus se poklonili. Svi su mrtvi. Allahu Ekber. Živjela slobodna Bosna. Biti umjetnik je, na neki način osjećaš, uvijek si potrazi za tom slobodom. Ja, jedna šarenita skupina ljudi, koja je ovdje svako za sebe pronalazio nešto zbog čega je ovdje dolazio. Neki su dolazili cugat, neki su dolazili na programe. Uglavnom, bilo je dosta zabavno što se toga tiče. Bio je mali cirkus svako večer ovdje. Bilo je tu spontanih performansa, nastupa. Bilo je ljudi koji su se uključivali u same programe, tražili nešto novo. Bili smo jako razvijeni tu glazbenu priču u samom prostoru, kroz organizaciju koncerata i razne glazbene večeri. Sve do onog momenta dok taj problem s gradom nije naraslo, da su nam jednostavno zabranili održavanje koncerata, što je po meni jako bitno, zato što je ta koncertna djelatnost bila jedina djelatnost kulturna koja je mogla biti donekle, koja je zbila je donekle komercijalna. Da budemo malo nezavisni od države i od sistema. Mogu reći da sam ja shvatio da živim jednu važnu realnost. Valentin! Valentin! Hej! Ha! Očin daže veselo, prosto ča-ča-ča! Očin daže veselo, prosto ča-ča-ča! Očin daže veselo, prosto ča-ča-ča! Kak listovka prosvetim, hej-ho, kostereček zapalim, hej-ho, hej-ho, kostereček zapalim, hej-ho, hej-ho. Ke šteta, sigurno nikad više neću imati takovu šansu. Jer pakao je rezerviran za vjernike, a ja sam nevjernik! Madonna! A joj, Madonna! A mogla si biti dobar drug? Drugarice Madonna, pa pička mu materina. Da-di-da-di-da. Da-di-da-da-da. Ajde, ljubavi, pokaži pičku. Pa danas nije ništa ostalo. Mislim, Palah više ne postoji kao nekad. Sam Palah i nadalje će biti jedan poligon za
možda ostvarenje nekakvih dječjih snova, ali... Anarhizma više nema. To je ono, sve ono komično, kad to gledaš. Onog momenta kada bude pitanje odrastanja samog prostora dovedeno, mislim da to trenutka će pala ponovno biti zatvoren i da će priča ponovno skrenuti. Ono što je ostalo od Palaha je ostalo samo plamen, koji će možda se negdje kao Feniks opet pretvoriti u nešto. Umjetnik i pitanje slobode nikako ne smije tražiti u odnosu naspram samog sustava, nego bi trebao to tražiti iznutra. Kad tad dođeš u situaciju da te jednostavno zgaze, da ili moraš pristati na pravila igre. Umjetnost kao umjetnost ne postoji. Mislim, ona je umjetnost. Ali ona je uvijek i nekim dijelom politike. Čujte, ili ćete igrati s nama, pa ćete dobivati novce. Možete vi raditi tu i tamo male skandale, možete raditi ovo i ono, ali do granice. Onog momenta kad to počne smetati nama, to jest kad nam ugrožava našu poziciju, onda shvatite da više novaca nema, da više, ne samo novaca, novci su možda tu najbolji problem, da više nema mogućnosti djelovanja. A ostalo je, ne znam šta je ostalo, možda ostalo sjećanje, ne?